Dečki, krči nešto vam to što znači nemoći. Poštovane dame i gospode, dobrodošli, dobrojemo. Poštovani savjetniče ministra obrane, gospodine zamjeniče Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, gospodo predstavnici Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, posebno tehničari i osoblje koje je sudjelovalo u ovoj operaciji, predstavnici medija, dame i gospodo, ja vas sve skupa pozdravljam ovdje, posebno je zadovoljstvo što ste danas imali prigodu evo u prvoj ovoj fazi isprezentirati aktivnosti koje su vezane uz ovaj značajan povijesni događaj za Oružane snage Republiku Hrvatsku. A meni je posebna čast što sam imao priliku voditi ovaj proces povratka aviona MiG-21 junaka Domovinskog rata našeg Rudolfa Perišina nakon 27 godina u Republiku Hrvatsku. I ovom prigodom posebno se zahvaljujem svim mojim suradnicima iz Ministarstva obrane, Oružanih snaga koji su sudjelovali u ovom procesu povratka ovog aviona. A posebno koristim prigodu zahvaliti se ministru obrane gospodinu Damiru Krstičeviću koji je uložio izniman trud da se ovaj avion kao simbol pobjeda u Domovinskom ratu vrati nakon 27 i više godina u Republiku Hrvatsku. Kako će biti, kako ćemo tamo raditi i kako ćemo doći? Zadaća je provjerena vrlo brzo, efektivno, kao što je brigadir spomenuo to prije, a meni je posebna čast jer sam poznao i pilota heroja Rudolfa Perišina, u zrakoplovstvu sam od početka, i da prevezem ovaj avion ovdje koji pripada Hrvatskoj, mogu spomenuti to da je ovaj zrakoplov, kao što vidite na zadnjem dijelu trupa na antene gore, ima znak nekadašnjeg zavoda, sada je to ZTC Zmaja. Ja sam 85. godine učestvovao u remontu ovog zrakoplova. I kada je Rudi preletio s tim, bio je stvarno heroj i izvest takvu akciju bilo je stvarno herojski. I čast je velika i svima zahvaljujem na tome koji su učestvovali u tome i pregovarali da se taj avion konačno uspio vratiti u nama. Evo to uvijek, ja i samo to uvijek ne reći. Ako ima neki pitanja...